A sada ćemo putem Zooma iz Umišlja uključiti saborsku zastupnicu, političku tajnicu SDP-a Mirelu Ahmetović. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan i lijep pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Hvala. Evo, gospođo Ahmetović, cijeli je niz aktualnih tema. Možda da krenemo s ovim valom nezadovoljstva koji se događa u Hrvatskoj. Vidimo da su suci dali ultimatum vladi, liječnici su u biti također dali ultimatum do kraja siječnja da se dođe sa konkretnom ponudom i koeficijentima. Državno odvjetništvo je nezadovoljno. Nisu možda zaposlenici, s tim da naravno suce treba odvojiti, u javnim i državnim službama reagirali kako su vladajući očekivali da hoće? Da, pa trebamo ih razumjeti. Dakle, bliži se ono izborno vrijeme i naravno da je prirodno da se u to doba, dakle u tom trenutku, nekako osjeća da je najlakše izboriti se za svoja prava i mene ne čudi da se zapravo polako dižu sve ove skupine koje ste nabrojali. Međutim, ono što ste propustili reći, nezadovoljstvo više ne skrivaju niti građani Republike Hrvatske, dakle ljudi koji su de facto čitavo vrijeme pod nekakvim manipulacijama i lažima Andreja Plenkovića i njegove vlade egzistirali u nekakvom balonu, kako je njima odlično, kako su cijene vrlo prihvatljive, kako vlada štiti njih od rasta cijena, kako su plaće nikad veće itd. itd. Pa evo, sada se vjerojatno, ja ću se tako izraziti, dižu oni najhrabriji, oni koji itekako imaju čime ucijeniti Andreja Plenkovića i to vrlo brzo. Naime, vi znate da i pokazalo se da ukoliko se obustavi rad sudaca, da de facto život u Hrvatskoj staje, da ne govorimo o pravosudnim službenicima, dakle sad čekamo i njihovu reakciju, koji su još važniji u tom nekakvom kotačiću funkcioniranja pravne države. Zatim, ako stane rad liječnika, znamo što to znači za opće društveno stanje, za građane Republike Hrvatske, za cijelu državu, a ako stane rad ljudi u obrazovnom sustavu, također ne možemo ni zamisliti što će se dogoditi, ali evo, malo po malo približavamo se i onome što ako građani Republike Hrvatske, bez obzira u kojoj struci radili, bez obzira radili u javnom ili privatnom sektoru, bez obzira radilo se o roditeljima, ženama, muškarcima ili umirovljenicima, ako stanu i kažu dosta je laži i manipulacija Andreja Plenkovića, mi živimo život svaki dan i vidimo da ma kako i koliko on htio prikazati stvarnost drugačijom, ova stvarnost nije dobra. S našim plaćama se ne može normalno živjeti, mi ne možemo životariti više i jednostavno ne možemo više ni slušati to da nam se serviraju takve laži gdje se malte ne prikazuje da je svima izvrsno, kao što je rekao Grlić Radman, dobro je, odlično je. Naprosto njima nije. Odlično je i dobro je onima koji imaju HDZ-ovu iskaznicu, onima koji su vrlo bliski HDZ-u, onima koji uz kriminalne radnje postižu uspjehe, govorimo prvenstveno o materijalnoj koristi, a jako je loše onoj većini građana Republike Hrvatske, ponavljam, bilo da su zaposleni u javnom ili privatnom sektoru ili su pak umirovljenici ili nezaposleni, koji zaista spajaju kraj s krajem i to sve teže i teže. Da. Kad smo kod onih koji dobro žive, nedavno je gostovao guverner HNB-a baš na jedan televiziji i kaže u principu da je inflacija evo pobjeđena, da je vlada tu sve dobro odradila. Premijer je također upitan da komentira inflaciju. On kaže da su plaće rasle više od inflacije. Treba znati, kad smo kod inflacije, da naravno ona ne odgovara određenim poskupljenjima, na primjer hrana je skuplja od tih, ne znam što je bilo, 12 pa 10 pa sad 4-5%, hrana je poskupila negdje 30-40% i građani kažu da im najveći dio primanja doista odlazi na puko preživljavanje, na hranu i režije. Pa najprije ću se osvrnuti na tvrdnju guvernera Vujčića da je inflacija pobjeđena. Ja ću skrenuti pažnju na to da se on nije morao niti boriti protiv inflacije, jer on se protiv inflacije izborio onda kada je sjeo na guvernersko mjesto, a koje je vrlo lukrativno i koje osigurava takvu plaću da nijedna inflacija ne može pobiti moć
te plaće. To je jedno. Drugo, on se nije niti borio protiv inflacije usprkos tome što mu je jedna od osnovnih zadaća kao guvernera Narodne banke i same Narodne banke, dakle da poduzima sve instrumente koje su mu dostupni kako bi suzbio, odnosno držao inflaciju u nekim prihvatljivim okvirima, a ona je izvan prihvatljivih okvira izašla još u rujnu 2021. godine kada sam ja tadašnjeg notornog ministra Ćorića, a danas viceguvernera, upozoravala na tu inflaciju, dakle rujan 2021. a danas smo već u siječnju 2024. dakle otprilike 2,5 godine je prošlo od tada, a onda ću reći i to da ako govorimo o Andreju Plenkoviću, naime on se jednostavno kroz svo svoje političko djelovanje služi nekakvim mitovima, nekakvim, ne znam uopće kako bih to nazvala, valjda je ostao dosljedan i vjeran svom maturalnom radu kad je i govorio o tome kako su sredstva masovnog komuniciranja jako važna za vlast, jer su to instrumenti kako se mogu velike mase držati pod kontrolom. Pa eto, on to čini kada kaže, i ako govorimo o inflaciji, da je inflacija u prosincu usporila na 4,5%, a eto u godini dana su plaće narasle 14%. Dakle, uočavate nelogičnost, dakle govori o inflaciji u jednom mjesecu, a o rastu plaća u godini dana. De facto, to je jedan od Plenkovićevih mitova, ali ima još nekih tipa, mi smo zaštitili građane od velikog poskupljenja, na način da smo limitirali cijene određenih proizvoda itd. A onda imamo situaciju da je božićna novogodišnja košarica prema procjeni sindikata poskupila čak 15%. Dakle, nema ništa od te zaštite Plenkovićeve. Međutim, ono što je najvažnije građanima Republike Hrvatske je da su oni potpuno svjesni u koliko je inflacija pobjeđena, je li pobjeđena i koliko je usporila kada uđu u trgovinu. Dakle, oni najveći dio dohotka, uostalom i građani u Republici Hrvatskoj, za razliku od građana u Europskoj uniji, najveći dio dohotka koriste upravo na hranu koja je rasla 50 ili 60% ako govorimo o prosjeku. A opet vam kažem, o prosjeku, jer se u inflaciju, kada se mjeri inflacija, onda se u nju ubraja oko 700 proizvoda koje kupuju građani svaki dan. Međutim, naravno da građani ne kupuju svih 700 proizvoda svaki dan, ali svaki dan kupuju one proizvode koji su najviše poskupili. Pa je ta inflacija, ja kažem 50-60%, čak i veća za neke proizvode. Imali smo primjer krumpira ili mlijeka ili jaja koji su i to kako i više desetaka postotaka, odnosno postotnih poena rasli. Dakle, ne možemo govoriti da je inflacija pobjeđena, njen je rast usporio u prosincu, ona je i dalje izuzetno visoka i dalje rast plaća ne prati rast inflacije, odnosno rast cijena, i građani se naprosto svakim danom mogu osjećati vrlo realno sve siromašniji i siromašniji i sve manje i manje proizvoda i usluga si mogu priuštiti. Ovom suzbijanju inflacije nije doprinijela, odnosno lakšem podnošenju inflacije nije doprinijela ni ova velika Plenkovićeva porezna reforma, gdje on se, evo čitam i po društvenim mrežama, Twitteru, Facebooku i tako dalje, hvali kako je on povećao plaće novom poreznom reformom i tako dalje. A ja kažem da, nažalost, evo i sami građani svjedoče sve češće, čini mi se da je danas bilo svjedočanstvo neke obitelji iz Osijeka, gdje on de facto zakinuo građane koji imaju na svom uzdržavanju djecu, dakle zakinuo je roditelje jer je smanjio koeficijente za dječje odbitke, odnosno za osobne odbitke za uzdržavane članove obitelji, pa eto i plaće, one prosječne u Hrvatskoj su rasle možda 10 eura, dakle daleko, daleko manje nego što se može pokriti ovaj rast cijena. Mislim da su ljudi potpuno svjesni Plenkovićevih laži, Plenkovićevih obmana, i da ono što je učio cijeli život o masovnom komuniciranju i uvjeravanju masa da je zid crn, a ne bijel, ipak mu u posljednje vrijeme nikako da, što se kaže onako narodskim rječnikom, upali, i vjerujem da će se upravo taj rezultat i manifestirati na
idućim parlamentarnim izborima, kada će građani izaći na izbore u što većem broju i reći ne, dosta je Plenkoviću, kako je sam rekao, auf Wiedersehen. Da, kad smo kod Auf Wiedersehen, događaju se zanimljivi potezi na evropskim hodnicima. Imamo tu predsjednika Evropskog vijeća koji će se natjecati i na evropskim izborima. Marija Pejčinović-Burić ne ide u drugi mandat. Zašto vas ovo sve pitam? Mislite li vi da premijer ima evropske ambicije i bili ste ga podržali, ako bude potrebno, na nekoj visokoj evropskoj funkciji? Ako pitate mene osobno, ja premijera Plenkovića, današnjeg premijera Plenkovića, odnosno Andreja Plenkovića, ne bih podržala niti za jednu funkciju, jer ne bih mogla podržati nikoga ko podržava, uzgaja i potiče bilo kakvo koruptivno djelo. I tu ću stati što se tiče tog pitanja, a evo što se tiče pitanja o tome ima li Andrej Plenković ambicija, ja mislim da je Andrej Plenković je potpuno svjestan svih svojih neuspjeha i u ono pod navodnicima dobro vrijeme bez krize, dakle on je bio premijer i dok nije bilo krize, sjećate se od 2016. do 2020. ne može se govoriti o krizama, pa nije koristio to dobro razdoblje za provedbu bilo kakve reforme, nego je to razdoblje iskoristio za omogućavanje i poticanje krađe svojih lopova iz HDZ-a ili bliskih HDZ-u. A ovo vrijeme, za vrijeme krize je upotrijebio da bi de facto smaknuo što više novaca preko leđa onih najsiromašnijih, poglavito umirovljenika, naravno putem inflacije, a kako bi onda taj novac ili dijelio kroz koruptivna djela njegovih ministara svojim bliskim ljudima ili pak kupovao glasove na način da je naravno financirao i ova sredstva, kao što sam malo prije govorila, sredstva masovnog komuniciranja. Naravno ne sve, ali dobar dio mainstreama. Da, znači ne biste mu pružili podršku na nekoj funkciji koja nije u Hrvatskoj? Nijednom Koliko čovjeku. Sam shvatila, ne. Nijednom čovjeku koji je na bilo koji način umješan u koruptivna djela koja de facto pogađaju direktno živote građana Republike Hrvatske i interes Republike Hrvatske, ne bih pružila ama baš nikakvu podršku. Dobro, što kažete na ovaj, prije nego što smo vas uključili u program, prenosili smo tiskovnu konferenciju HND-a, to jest velika i važna tema, znate o čemu se radi, izmjene kaznenog zakona zbog uvođenja novog kaznenog djela, pa je novinar Drago Hedel doslovno nabrojio primjere i priča i otkrića do kojih ne bi bilo moguće doći da netko naprosto iz sustava nije prijavio neke nepravilnosti u sustavu. Činjenica jest da ako zaživi ovo novo kazneno djelo, da će se oni koji su upozoravali na pogreške u sustavu iz sustava, a možda i drugi, naprosto biti u strahu od prijave takvih nepravilnosti novinarima. Također, tužna činjenica u Republici Hrvatskoj jest da većinu afera na kraju otkriju upravo novinari. Tako je. I na to upozoravamo i to ističemo već godinama. Mi u Klubu zastupnika SDP-a, a i ja osobno, mnoge afere, mnoga kriminalna djela ne bi bila otkrivena, ne bi se procesuirala da nije dobrih, važnih, vrijednih, objektivnih, neumornih, nezavisnih, odnosno zaista profesionalnih novinara, istraživačkih novinara koji su te afere i otkrili. Ja sam jedanput čak i rekla da bi bolje bio glavni državni odvjetnik ili ravnatelj USKOK-a jedan od istraživačkih novinara nego ovi koji to jesu zapravo radili, odnosno vršili te funkcije. Međutim, ono što moram komentirati vezano u sam zakonski prijedlog. Da, Andrej Plenković se prema medijima ponaša na način po metodi mrkve i batine. Dakle, one medije koje je uspio kupiti javnim novcem,
a o čemu još ni dan danas nemamo transparentnu informaciju koji je to novac, koliki je to novac i kojim medijima za što otišao sve ove godine vladavine Andreja Plenkovića. I dakle, ovaj drugi dio medija koje nije uspio kupiti pokušava uškopiti batinom. A ta batina jest upravo ovaj prijedlog u zakonu koji će sada de facto progoniti, ako ne samog novinara, onda onog koje je novinaru dao informaciju. I dakle, to je svojevrsni udar na, pa ja ću reći, demokratske temelje Republike Hrvatske, jer ako nemamo nezavisnost i slobodne medije, ako nemamo slobodu govora i informiranja, onda ne znam kako se možemo nazivati demokratskom zemljom. Ono što je važno je da nije Andrej Plenković jedini i sam u tome. Vrlo mu uspješno asistira njegova ministrica. Ja ću je ovdje nazvati ministricom propagande, jer se ona zaista profilirala u takvu ministricu kada zaista pokušava ne samo uškopiti tiskane medije, nego i one s kojima joj teško ide, dakle govorimo o nezavisnim medijima, tjednicima, portalima, nezavisnim televizijama, de facto se obrušava na same novinare i to osobno. Vi ste vidjeli teške uvrede i pokušaj diskreditacije novinara koji je postavio pitanje objašnjenja one Plenkovićeve izjave o legalnosti ili nelegalnosti rada vaše televizije i na koji način je vrlo perfidno i maliciozno ministrica propagande Andreja Plenkovića Nina Obuljen Koržinek odgovorila, nazvavši tog novinara osobno luksemburškim novinarem, naravno imputirajući i pokušavajući izmanipulirati mase koje gledaju. Da se zaista danas ljudi u Hrvatskoj pitaju, čekajte, jel taj čovjek stvarno radi za Luksemburg? On ne radi za Hrvatsku. Dakle, to je poanta rada i djelovanja i ministrice propagande i Andreja Plenkovića u Hrvatskoj. Nadam se da im ovakav način ozakonjenja, progona, ne samo novinara, nego i onih koji se drznu dati informaciju novinaru, neće proći. Da, zanimljivo je to što ste i sami naveli, s obzirom da se dosta govori o, naravno, Europskoj uniji, članstvu u Europskoj uniji, pravnoj stečevini, a onda postoji odjednom problem sa jedinstvenim tržištem Europske unije, jer mislim, tko god zna poslovanje unutar Europske unije, potpuno je svejedno gdje imate registriranu neku firmu koja naravno podliježe zakonima i države u kojoj je registrirana. Tako da. Apsolutno, u osnovnom upravo se Andrej Plenković busa u prsa sa svojim europejstvom, sa svojim znanjem stranih jezika, sa svojim prijateljevanjem sa visokim dužnosnicima Europske komisije ili Europskog parlamenta itd. itd. A s druge strane ovdje provodi najteže autokratske postupke i to baš prema onima koji su, pa ja ću slobodno reći, čuvari demokracije u Hrvatskoj, a to su prije svega neovisni mediji. Jer, mislim, ovakav zakon koji je nakaradan, koji sam spomenula, a ima tu još i niz zakona, će ona takozvana demokratska većina podržati. Nažalost, ako govorimo o jednom Dariju Hrebaku, njemu je dovoljno da dobije nekako parazitsko mjesto na HDZ-ovoj listi, ili ako govorimo o Miloradu Pupovcu, koji bi trebao štititi demokraciju, uostalom i samo njegovo prisustvo, odnosno članstvo u Saboru je rezultat zaista demokracije, ali znam koliko je sredstava za Srpsko narodno vijeće dobio Milorad Pupovac od 2016. do danas, da su se sredstva povećala čak 7 puta. Dakle, potpuno je jasno da tu neće biti talasanja. Dakle, i oni koji bi trebali dokazati da postoji demokracija i čuvati te temelje demokracije, koji su pozvani, koji se buse u prsa kao liberali i nekakvi borci za sve žive slobode, a kamoli za slobodu medija, mislim da će ponovno pokleknuti pred nekakvim
osobnim koristima koje mogu izvući od Andreja Plenkovića i podržati ovakav zakon, ali nećemo odustati boriti se protiv toga. I uostalom, rekla sam već nekoliko puta, slijede nam parlamentarni izbori i na nama je da se izborimo, da zadržimo i da sačuvamo demokraciju u Hrvatskoj. Da, kad smo kod izbora, bira se i novi glavni državni odvjetnik. Jeste li možda pogledali programe koji su nam evo svima javno dostupni? Ma kakve, ja zaista nemam namjeru detaljno se baviti tom temom, s obzirom da i nisam zadužena u samom klubu SDP-a da raspravljam o toj temi kvalificirano kao što to mogu neki drugi moji kolege. Međutim, ono što je zapravo razlog da nemam neku veliku namjeru detaljno čitati programe i proučavati i razmišljati o tome je to da nemam namjeru niti kalkulirati tko će biti izabran za šefa državnog odvjetništva, s obzirom da se prvo izbor tog šefa događa neposredno pred izbore, kao što je uostalom bilo i sa Zlatom Hrvoj Šipek, a drugo, zbog toga što sam apsolutno uvjerena da će biti izabran onaj koga predloži Andrej Plenković, jer uostalom u Saboru ima svoje klimavce koje sam i malo prije spomenula, koji će naravno za nekakva parazitska mjesta na HDZ-ovim listama ili nekakve lukrativne funkcije ili novac koji se diže po 6-7 puta u jednom mandatu, naravno javni novac, govorimo o tome, dignuti ruku, pa taman da on predloži, ne znam, Duška Dugaluška na to mjesto. Dakle, uopće nije sporno tko će biti predložen i tko će biti usvojen i izglasan za državnog odvjetnika. Biće onaj ko će štititi interese Andreja Plenkovića i njegove lopovske družbe. Dobro, znači li to da kad bi vi bili u poziciji, bili ste promijenili izbor, način izbora glavnog državnog odvjetnika ili odvjetnice? Prije svega ono što SDP treba i hoće napraviti je kada dobijemo izbore, dakle kada nam građani poklone svoje povjerenje i izabrat ćemo novog državnog odvjetnika koji neće biti određen HDZ-om niti SDP-om, ako već trebam biti detaljna i precizna. Pa jasno nego da će trebate, jer mislim većina bira. I moralna osoba. Pa bilo je već i prijedloga u Saboru, u saborskoj raspravi, gdje se ne bi državnog odvjetnika biralo običnom većinom. Dakle, pa što vi mislite o tome? Ja mislim da je to jako dobar prijedlog. Dakle, dvotrećinska većina. Da, ja mislim da je to jako dobar prijedlog i da se njime može garantirati ipak daleko veća doza neovisnosti tog državnog odvjetnika i državnog odvjetništva kao same institucije nego je to danas. A osim toga, DORH-u je, kako se stalno i traži, ali nikako da se udovolji tome, potrebno osigurati daleko veća sredstva za njegovo relevantno funkcioniranje, jer smo slušali državnu odvjetnicu koja se žalila kako zapravo ne mogu niti provesti dokazne radnje, jer nemaju dovoljno dobru opremu. Mislim, to je u civiliziranoj zemlji Europske unije, neću reći neprihvatljivo, nego samo dno dna kada znamo kakve se milijarde kradu iz javnih poduzeća, a da naše državno odvjetništvo nema za opremu da bi moglo provesti dokaznu radnju. A osim toga, ono što je potrebno jeste uvesti transparentnost u sva ministarstva, u sva tijela javne vlasti kao i državno na poduzeća kako bi se korupcija spriječila u samom njenom korijenu. Onda više ne bi trebalo u toj mjeri niti progoniti korupciju jer nje ne bi bilo. I to je ono što HDZ uporno odbija, a eto SDP uporno traži i mi to uvodimo u svojim jedinicama lokalne samouprave, tamo gdje možemo, tamo gdje obnašamo vlast, ali evo kažem, nakon izbora vjerujem da ćemo dobiti priliku tako što učiniti na državnoj razini. Ništa. Vama hvala, gospođo Ahmetović, na ovom gostovanju. Prokomentirali smo manje više sve teme. Aktualac je, samo da ne zaboravim, u ponedjeljak. Priprema li se klub vaših zastupnika za aktualni sat i na čemu će biti fokus? Mi smo spremni ko šiba, kao i svaki put, kako se kaže, ali na čemu će biti fokus? Bit će fokus na Andreju Plenkoviću i njegovom lopovluku, neradu, neprovođenju reformi i svemu onome što je učinio ili nije učinio protivno interesu Republike Hrvatske i njezinih građana. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama.